Evo odgovore s prve ruke s nama u društvu gost Dnevnika Nove TV, dr. Josip Jelić, predsjednik Hrvatskog Crvenog križa. Gospodine Jeliću, recite nam za početak, danas smo vidjeli fotografije skladišta prepunih robe uz tvrdnju da se ta roba ne samo da se ne distribuira žrtvama poplave, nego da se čak i krade. Kako to komentirate? Najprije hvala vam što ste me pozvali, pogotovo što Nova već dugi niz godina primjereno prati rad Hrvatskog Crvenog križa. Ovakve objede i ovakve konstrukcije koje služe isključivo za diskreditaciju i urušenje ugleda Hrvatskog Crvenog križa zaista su prevršile svaku mjeru. Konačno, ona fotografija koja je pokazana tog ogromnog skladišta prepunog robe u meni osobno izaziva strahopoštovanje, jer ja sam tu sliku vidio uživo kada su stotine i stotine kamiona došli i istresli robu koja je bila potpuno nesortirana, nerazvrstana, i svu tu robu je trebalo nakon toga razvrstati. Kad sad odete slika to skladište, vidite da je soba potpuno razvrstana i da piše sve, sol, šećer, WC papir, pelene, dječje, sve. A zamislite vi trebate 90.000 sati koliko su potrošili volonteri, profesionalci da to sve skupo isortiraju. Tolika je poplava donacija bila. Vratimo se novcu. Prikupljeno je 62 milijuna kuna. Namjerno kažem vratimo se jer se stvorila velika afera. 62 milijuna kuna su prikupili građani institucije, sad ćete isplatiti 33 milijuna. Što su slatko? Ovako, danas je glavni odbor, samo je u nadležnosti glavnog odbora da donese takvu odluku. Ja sam 16. ovog mjeseca sazvao sjednicu glavnog odbora i danas je održana i donesena je odluka. Dobro ste rekli, sami ste rekli da će ovaj dio biti podijeljen svim onima koji su na popisu. Naravno, ima ih dosta, otprilike i mi pretpostavljamo oko 3000 koji nisi na popisu, svi oni imaju pravo na pomoć, zato nismo davali rokove. Rokovi neće biti određeni do kad, nego neko je bolestan, neko neće moći doći možda za mjesec dana ili dva, imat će pravo na tu pomoć. Da. Kad završimo glavninu i ovog drugog dijela uz pomoć načelnika medija da se svi prijave, onda ćemo ponovno sazvati sjednicu glavnog odbora, vjerovatno za 2-3 tjedna, i ostatak opet podijeliti na isti način na koji smo i ovo dijelili. Gospodine Jeliću, zašto građani do sad nisu dobili novac, zašto se čekalo mjesec dana i otvorilo se prostor za bezbroj špekulacija, pa evo i otvorenih optužbi? Ja ne vidim zašto je to tako strašan krimen, ako je 16. bila poplava. A ako smo mi 7.6. uputili zamolbu Vladi Republike Hrvatske, znajući koliko će to biti problema, sumnji, koje kakvih, svjesni da nemamo kvalitetne pokazatelje o broju i stanju, jer nije bitno samo broj, bitno je i stanje unesrećenog, je li poplava do krova ili do poda, jesu li oni ispod socijalnog minimuma ili nisu. Dakle, htjeli smo biti maksimalno pravedni, međutim nismo dobili čak ni odgovor, a kako nismo dobili odgovor, onda smo napravili ono što smo morali napraviti. Šazvo sam već 16. 7. je upravo, do 16. nismo dobili odgovor. Sazvali smo glavni odbor i danas smo donijeli odluku. Pa u čemu je tu sad strašan krimen? Najžešće, najupornije vas napada načelnik općine Gunje, koji kaže da mu niste, citiram, niste htjeli pomoći, da ste stalno ignorirali. Jeste li vi bili u Gunji, jeste razgovarali s tim gospodinom, kako je to funkcioniralo? Ja ne da sam bio u Gunji, ja sam bio prosječno 2-3 puta, a gospodin Mark čak i češće u tom području, ne samo u Gunji, nego i u svim, i u Vinkovcima, čak i u Vukovaru u tome. Dakle, radi se naprosto zašto drugi načelnici nisu toliko ogorčeni? Kako može izjaviti jedan načelnik da se Gunjanima ne daje hrana? A za Boga miloga, pa ti Gunjani su svugdje razmješteni i svi uzimaju hranu, a dnevno se pripremaći između 4-5 tisuća obroka hrane. Evo za kraj, curi nam vrijeme, je u jednoj rečenici odgovor. Hoće li građani nakon ove afere imati više povjerenja, hoće li zvati na telefon, hoće li pomagati humanitarne akcije? Nažalost, neće. Na veliku žalost neće, i zapravo će najveće žrtve toga biti ljudi sa poplavljenih područja. Naprosto s toga što je otvorena sezona sramoćenja i blaćenja Hrvatskog Crvenog križa u danima i vremenu kad dobivamo iz cijelog svijeta pohvale. Hvala vam lijepa, doktore Jeliću. Bit će još prilike za ovo. Dakle, evo, čuli smo predsjednika Hrvatskog Crvenog križa. Sljedeći tjedan počinje isplata žrtvama poplave 4000 kuna posebno.